Ruski predsjednik Vladimir Putin boravit će sutra u radnim posjetama Ujedinjenim Arapskim Emiratima i Saudijskoj Arabiji, gdje će prema riječima portparol Kremlja Dmitrija Peskova sa liderima te dve zemlje razgovarati o koordinisanim akcijama na svjetskim tržištima nafte. Na pitanje novinara da li će to biti glavna tema Putinove bliskoistočne turneje, Peskov je odgovorio da su takvi razgovori već vođeni u okviru grupe OPEC+, ali to je pitanje, kako je rekao, uvek na dnevnom redu, prenosi Interfax. Ove diskusije se vode u okviru formata OPEC+, ali naravno interakcija u ovoj oblasti je uvek na dnevnom redu, rekao je Peskov. Do posjete dolazi nakon što je organizacija zemalja izvoznica OPEC+ pristala prošlog četvrtka da dobrovoljno smanji globalno snabdevanje naftom za ukupno oko 2,2 miliona barela dnevno. Putin će u Saudijskoj Arabiji, zemlji koja je najveći svjetski izvoznik nafte, razgovarati sa saudijskim prestolonaslednikom princom Muhammedom bin Salmanom, s kojim, kako prenosi portal Shot, ima veoma dobre odnose.